Mursa je pokazala kako ima kvalitetu igrati s kvalitetnim evropskim ekipama, pa su s pravom izborili nastup u 16. finala CEU Kupa, inače drugog po rangu euro natjecanja. Samo prvi set Mursa je izgubila s 25-21, a onda su Osječani ubacili u brzinu više i bili uvjerljivi protiv Makedonaca u dobro ispunjenoj maloj dvorani Gradski vrt. Ostavili su Strumici samo 17 poena u drugom, 19 u trećem i 15 u četvrtom setu. Iako su svi bili na visokoj razini, ponajbolji igrači u osječkom sastavu bili su Danilo Vuković, Ivan Đirlić i Davor Bogdanović. Potvrdili smo onu pobjedu. Mogli smo i tamo možda dobiti 3-1, pali smo malo u onom četvrtom setu. Na kraju skoro izgubili, međutim ne treba se vraćati na tu utakmicu. Stvarno smo pokazali u ovoj zašto smo tamo pobjedili. Čuli smo s njihove strane neka podcjenjivanja, međutim sad smo pokazali da su to samo prazne priče, okrećemo se idućoj utakmici i eto, nadam se da ćemo što dalje dogurati. Osječani doista igraju u odličnoj formi, ali imaju i kvalitetu na visokoj razini jer su u dvije utakmice pokazali kako su bolja momčad od prvaka Sjeverne Makedonije, koji je pak ispao iz lige prvaka od nizozemske momčadi samo zato jer je u drugoj utakmici nastupio oslabljen. Imaće što Mursaši sigurno za reći u sljedećem kolu, odnosno 16. finala ovog evropskog natjecanja. Dolazi im češki sastav Jiho Stroj iz Budejovica. Ne znamo još previše, jer su se pojačavali, nisu. Trenutačno ne briljiraju previše u prvenstvu. Međutim, idemo prvo na svoju ligašku utakmicu, pa onda vidjeti. Hvala ovoj publici što je došla, zaista bio gušt igrati i nadam se da nećemo stati na idućoj stepenici. Prije te iduće stepenice CEU Kupa, koja će biti sredinom studenog, Osječane čeka i start Mevza lige početkom 11. mjeseca. No prvenstvo je prioritet, Mursa ima 3 pobjede iz 3 kola, a u subotu u malu dvoranu Gradski vrt dolazi sastav Zadra. Biće to sigurno još jedna rutinska pobjeda Mursaša, koje pak treba i vrijedi podržati jer pokazuju vrhunsku odbojku, a u to se moglo uvjeriti i 400 gledatelja na ovoj evropskoj utakmici momčadi trenera Marija Teperta. Thank you.